Slobodno vrijeme i prijateljstvo blisko su povezani. 10 prijateljica iz 6. B razreda nastoje što više slobodnog vremena provoditi zajedno. O svojim iskustvima rekle su: Mi smo se počele družiti oko 4. i 5. razreda, družili smo se i prije u 2., a najviše smo se zbližile u 5. Naše prijateljstvo je započelo kada smo se upisale u odbojku i kako smo se upisivale tako smo postajale grupica. I sve smo se više počele družiti, sve nam je bilo zabavnije. Ja s prijateljicama najviše volim provoditi vrijeme u parku, nekad imamo piknik, nekad igramo odbojku i neke društvene igre. Nas 10 prijateljica volimo se družiti vani često jer ima svježeg zraka i volimo se igrati odbojke. Volimo šetati, klizati se, rolati. Volimo ići van zajedno ili otići u kino čak i u shopping onako prije škole ili tako prije praznika. Tako mislim da volimo pričati o svakim novim stvarima, kao šta se dešava u životu nama i o nekim problemima koje možda imamo, ali to baš trebaš imati povjerenje u prijatelja da mu možeš baš reći tvoje probleme. Da nemam prijatelje, meni bi život bio dosadan i ne bi imala šta raditi, bila bi cijeli dan kod kuće na mobitelu i bilo bi mi jako dosadno. Sve znači jako puno jer su uvijek uz mene, uvijek me podupiru, uvijek su sretne za moj uspjeh. Meni to prijateljstvo znači sve, zato što bilo kad hoću s nekim pričat mogu ga nazvat ili pitat da idemo van. Meni naše prijateljstvo znači jako puno, zato što su to moje prijateljice kojima se uvijek mogu obratiti u nekim problemima, mogu im ispričati svoje tajne i uvijek se međusobno podupiramo, tako da znam da me nikada neće osuđivati. Nakon ovih izjava jednostavno zaključujemo da recept za njihovo prijateljstvo sadrži 3 sastojka: povjerenje, zabavu i aktivnost.